Naš grad bogatiji je za još jedan lijep, edukativan i zabavan kutak za najmlađe i igraonicu Ljubav. Detalje ćemo ovog jutra čuti o Dane Radlović, PR-a i Marijane Čvorović, pedagoga. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, Bojana. Bolje vas našli. Pa evo na početku razgovora da čujemo koji je to negdje bio motiv da uđete u cijelu ovu priču i da najmlađim sugrađanima ponudite jedan ovako zanimljiv, drugačiji i prije svega edukativan kutak. Da evo, Ana, da čujemo tebe. Prije svega želim da se zahvalim na poziv u emisiju. Ono što nam je bio motiv, cilj i želja jeste da stvorimo jedno mjesto koje će zadovoljiti sve potrebe i želje jednog djeteta. Tako da smo stvorili koncept igraonice koji se pa mnogo čemu razlikuje od drugih igraonica. Znači, pored klasične igraonice koja će raditi od 10 do 8 časova svakog dana i koja se bazira na čuvanje i na igru djece, imamo organizaciju proslava dječjih rođendana i ono što smo najviše ponosni jeste niz radionica, odnosno sekcija kojima rukovodi stručan kadar i koji se bazira da dijete kroz igru stiče nova znanja, vještine, socijalizuje se, izražava svoju kreativnost, pošto u prilici smo da vidimo da u 21. vijeku, kako je napredovala tehnologija, djeca sve više vremena provode ispred televizije, sa telefonima, tabletima u rukama, što smatramo da je negativan uticaj djece, tako da smatram da je ljepše da se druže u igraonicama sa drugom djecom, da razvijaju svoju kreativnost, da se bave sportom, da nauče nešto novo. Naš cilj je da sve to bude kroz igru iz razloga što kad djeci kažemo da idemo nešto da učimo, često dobijemo taj odričan odgovor, taj otpor. A kada kažemo da će to biti nekako spontano kroz igru, tu se sva djeca rado odazovu tom pozivu. Da, lakše ih je onda privoliti. Lakše ih je i motivisati. Ono što se tiče tih radionica, važno je napomenuti da njima rukovodi stručan kadar, tako da smo, tu su pedagozi, psiholozi, profesori fizičkog vaspitanja i tako dalje, tako da onda smo sigurni kome ostavljamo to djecu da vaspitava, da uči, da ih čuva. I važno je napomenuti da ova igraonica Ljubav, sam naziv Ljubav jeste stanje relativno jake emotivne naklonosti prema nekome, prema nečemu. Nama je naklonost prema djeci, da prenesemo tu ljubav prema njima, znanje i sve ono što je u našoj moći. E pa nadamo se da će to tako biti, ali evo da čujemo sada šta je to što ovu igraonicu zapravo razlikuje od drugih. Evo, Ana je pomenula da imate te neke brojne sekcije, Marijana, da čujemo o kakvim se to sve sekcijama radi, pa evo da čujemo neke detalje o njima zapravo. Dakle, u okviru igraonice i ljubav, djeci su na raspolaganju, osim dakle korištenja usnove radionice, i različite sekcije koje dakle doprinose dječjem ukupnom razvoju. Dakle, djeca u okviru članarine 25 eura mogu koristiti igraonicu svakodnevno u trajanju sat vremena, a također mogu i pratiti sve sekcije, aktivnosti koje se realizuju. Dakle, djeca mogu pohađati sekciju Dramski teatrić, koja je zamišljena kao dramska radionica u kojoj djeca vježbaju koncentraciju, memoriju, pravilan izgovor, dikciju. Na taj način djeca se oslobađaju od treme, jačaju grupnu saradnju, dinamiku. Ova sekcija je povezana sa sekcijom Čitamo zajedno i djeca kroz igru proširuju svoj vokabular, uče da pravilno izražajno čitaju, zatim da smišljaju priče. Također, ova sekcija obuhvata i različite igre riječima i slovima, dakle sve u cilju razvoja jezičkih kompetencija. Zatim, djeci je dostupan zabavni kutak, gdje se djeca mogu upoznati sa različitim zabavnim igrama, pa to sve u saradnji sa svojim vršnjacima. Zatim, cilj sekcije Mašta može svašta jeste da se kod djece podstakne kreativno mišljenje. Djeca dakle uče da prikazuju svoje ideje na svoj način kroz upotrebu različitih materijala i dakle djeca koristeći te materijale razvijaju krupnu, finu motoriku. Kada je u pitanju sekcija Malci kulinarci, djeca se upoznaju sa zdravim namirnicama i također aktivno učestvuju u pripremanju jednostavnih recepata i na taj način stiču različite vještine, razvijaju motivaciju za rad, dakle to će im svakako pomoći u budućnosti. Djeci je također dostupan matematički kutak u kojem se kod djece razvija svijest o prisutnosti matematike svuda
oko nas. Dakle, djeca razvijaju osjećaj za brojeve, za prostor, za mjerenje, razvijaju sposobnosti za rješavanje problema. Također im je i na raspolaganju sekcija Sportissimo u okviru koje je zastupljena školica sporta, koja ima veliki značaj za zdravi i pravilan razvoj djeteta. Dakle, na taj način djeca razvijaju motoričke sposobnosti, socijalne kompetencije, a to sve dakle, ima veliki utjecaj na njihov kognitivni razvoj. Također, djeca se uče da primjenjuju i poštuju pravila igre. Kada je u pitanju priprema za školu, ona se odnosi na djecu uzrasta od 5-6 godina i aktivnosti koje se na njih odnose, odnosno na kojima ćemo raditi, jesu muzičke, fizičke, likovne, jezičke, matematičke. Dakle, glavni akcenat je na sticanju samopouzdanja i samostalnosti prilikom polaska u školu. Zatim, podrška učenju koja se odnosi na pomoć djeci u savladavanju gradiva. Ona je namijenjena djeci uzrasta do 4. razreda osnovne škole i dakle, djeca mogu raditi individualno, grupno, uparno, dakle, kako njima ogovara. Također, učenje kroz igru obuhvata i učenje italijanskog jezika, što svakako pozitivno utiče na razvoj komunikacije kada su djeca u pitanju. Također, potrebno je i navesti da je za podršku i rad sa djecom uključen i psiholog koji će pružati roditeljima određene informacije, upoznavati ih sa specifičnostima i osobenostima kada su djeca u pitanju, znači sa psihološkog aspekta. Zaista ste obuhvatili širok spektar, da kažemo. Da, zaista je to sve neke oblasti. Ja pretpostavljam da evo, Ana, i ti si pomenula da će sa djecom raditi tu i stručni tim. Pa evo da čujemo ko će to sve biti u tom timu i kome će roditelji ostaviti djecu. Dakle, rukovodioci sekcija, svakako dakle, stručni tim, kao što je Ana već pomenula. Dakle, uključen je Dejan Ivanović, pedagog, Ivana Petrović, također pedagog, Milena Bulajić, psiholog, zatim profesori fizičke kulture Milan Jovićević, Radenko Adžić, zatim Sanja Durutović, ekonomista, Milica Babović, profesor italijanskog jezika, naravno ja sam uključena, imat ćemo i gostujuće saradnike. Tako, sve ove sekcije, dakle, namijenjene su uzrastu djece od 4 do 10 godina, dakle, i djeca će biti selektovana po grupama, dakle, prema uzrastu. I da li biste neku od ovih sekcija možda izdvojili, onako da smatrate da će za nju vladati možda najveće interesovanje ili da će možda negdje najviše doprinijeti djeci, eto, prilikom razvoja kreativnosti ili slično? Pa sad i ne bih mogla da izdvojim jer su sve sekcije integrisane i podjednako utiču pozitivno na razvoj djece, dakle sve su podjednako važne jer utiču na kognitivni, socijalni i emocionalni razvoj djece, dakle kroz sve te sekcije djeca razvijaju jezičke kompetencije, logičko mišljenje, zatim razviju različite vještine koje će im svakako pomoći u kasnijem životu i koje će im doprinijeti dakle, zadovoljstvo u svim tim aktivnostima. Pa što se tiče, samo još da dodam, koleginica je pravo, nijednu ne možemo izdvojiti jer je svaka sastavni dio pravilnog razvoja jednog djeteta, ali roditelji naravno dijete mogu da svaki mjesec prijave na neku od drugih radionica i na taj način naprave jedan sveobuhvatan krug svih radionica svog znanja i naravno gdje primijetimo da dijete prema nečemu, prema nekoj radionici ima afinitete, istećemo ga i usmjeriti, odnosno trudit ćemo se da ono što primijetimo kod djeteta i na pravilan način usmjerimo ga u tom pravcu, tako je. Da, pa sigurno sve ove sekcije zaista će utjecati puno na rast, ali i na razvoj djece, evo, jer kao što smo rekli, puno je tih oblasti svijeta i sporta i škole i druženja, socijalizacije, negdje ste zaista sve uspjeli da onako uvežete. Pa trudili smo se, pošto ovo stvarno nema u Mikšiću, da na jedno mjesto olakšamo roditeljima ili mališanima. Roditeljima ipak, jer su bezbrižni, kome ostavljaju djecu,
i da je to sve na jednom mjestu, a i također na, što se tiče djeteta, jer je lakše navikne se na određeni prostor, na određeni metod rada, na određene ljude koji rade sa tom djecom, tako da on se onda više, dijete se više oslobodi u tom prostoru i prema tim ljudima i na taj način je lakše da upotpuni sebe i da još ovaj, taj rad na sebi bude bolji. Rekli smo za djecu različitog uzrasta, ili tako da je, da igranica znači, igraonica je namijenjena djeci što se tiče radionica od 4 do 11 godina, a što se tiče same igraonice mogu djeca do 3 godine uz pratnju roditelja, a do 11 samostalno. Da. I ono što moramo istaći jeste i da ste mislili na djecu koja dolaze iz socijalno ugroženih porodica, ili tako? Jeste. Htjeli smo da učinimo jedno dobro djelo i nadam se da ovim gestom jesmo, da djeca koja dolaze iz socijalno ugroženih porodica imaju besplatan boravak u prostorijama naše igraonice. Kao što ste mogli da vidite na otvaranje, prostorije igraonice, radionice i dvorište je sve prikladno tom uzrastu. Također želimo da se ta djeca osjećaju kod nas lijepo, poželjno, da poradimo i na njihovom samopouzdanju, njihovoj socijalizaciji i naravno naša vrata su otvorena svoj djeci i čekamo vas da se družimo i igramo. I kako se ovo negdje za kraj razgovora očekivanjem? Pa što se tiče očekivanja, ako je suditi po tome kako je protekao sam dan otvaranja, kako je protekli ovi dani od kad se otvorili igraonica što se tiče posjećenosti, i naravno moramo se i pohvaliti da svakodnevno dobijemo kako poruke i pozive što se tiče čestitki i pohvala, tako i roditelji koji već žele da učlane svoju djecu u određene radionice, sekcije, tako da smatram da idemo pravom stazom, tako da očekujemo da ćemo da uspijemo, čak i da ćemo da se proširimo i da ćemo pronaći još mnogo načina da se približimo djeci i da upotpunimo njihovo znanje, vještine, želje i sve ostalo. Evo koliko smo mi možda ovog jutra zaboravili da pomenemo nešto što bi interesovalo roditelje, pa, oni sve želim to mogu da naći, pomenem, ali tako na... Da, ovim putem da pozovem sve roditelje da dovedu svoje mališane, da se družimo i igramo, da pomenem da imamo Facebook, Instagram stranicu gdje se nalaze email adrese, brojevi mobilnog telefona, tako da smo tu za bilo kakve, da dajemo odgovore, informacije. Također moram da pomenem što se tiče, imamo taj održavanje proslavu, odnosno rođendanskih zabava, pošto opet ne smijemo da zaboravimo na najvažniji dan naših mališana, opet su to rođendani, tako da smo tu da ispunimo sve želje, nadam se da nećemo ih razočarati, naravno tu su animacije, muzika, fotograf, torta, catering, sve nešto što jeli, treba da upriliči jedan dječji rođendan, tako da tu smo što se tiče svega za djecu, naravno i za roditelje da izađemo u susret. Neka dođu i neka uživaju. Da. Da se uvjere i sami da, u vjerodostojnost. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za jutarnji program Televizije Nikšić. Želim vam puno sreće i uspjeha u daljem radu, da ovo onako zaživi kako ste i zamislili, ovo što ste rekla na početku, da se i proširite u narednom periodu sa brojnim još nekim sekcijama. Hvala vam još jednom. Hvala vama i hvala puno još jednom na pozivu. Hvala. Znači nam. Hvala.